Pozdrav svima i dobrodošli u Pametnu košaricu, čiji je glavni cilj pokazati vam kako dobiti više za svoj novac. A sada ono što sve zanima. Ako je kvaliteta jednaka i ako iza privatnih brendova stoje poznati proizvođači, zašto je cijena niža? Odgovor je jednostavan. Kada trgovački lanac plasira proizvod kao vlastitu privatnu robnu marku, proizvođač se ne mora brinuti za pakiranje, distribuciju i promociju proizvoda, niti troškove koji idu uz to. To omogućava trgovačkom lancu da proizvod ponudi po nižoj cijeni od proizvođača, a to je odlično za nas, kupce. Dapače, neke privatne robne marke su i premium brendovi, a trgovački lanac garantira za njihovu kvalitetu svojim imenom. Često privatne robne marke imaju i svoje vlastite jedinstvene recepture, pa svoj omiljeni okus čokolade iz trgovačkog lanca primjerice nećete naći nigdje drugdje. Nije ni čudo što se sve više kupaca okreće i postaje vjerno privatnim robnim markama. Jeste li znali da čak 70% kupaca u Europskoj uniji vjeruje da su proizvodi pod privatnim robnim markama jednako kvalitetni kao i oni poznatih brendova? To se vidi i na našem tržištu, jer istraživanja pokazuju kako je svaki 5. proizvod u košarici u Hrvatskoj privatna robna marka. Čini se da će taj omjer rasti jer ljudi postaju svjesniji da mogu dobiti istu kvalitetu po manjoj cijeni. Zašto ne bismo uživali više, a platili manje? Za još savjeta kako dobiti više za svoj novac, pritisnite subscribe i dajte ovom videu palac gore.